Ovdje smo ljudi dobili novu epizodu na mom kanalu i danas ću vam reći jednu obavijest. Znači, ime ove epizode je raspored i tema ove epizode je raspored. Ako se pitate koji je raspored, to je raspored snimanja. Znači, Kiki, oprosti ako te kopiram, ali to je samo za YouTube. Znači, raspored snimanja će nam biti ovako. Sutra, najvjerovatnije, Agario. Ili, ako ne sutra, preksutra. Znači, to Agario će biti pod obavezno. Onda, nedjelja, isto. Vidjet ću šta ću snimat. Možda ako uspijem naći, možda bude Happy Wheels. Ali nemojte me držati za riječ, znači samo ako nađem na internetu točno taj Happy Wheels. Ponedjeljak, isto ide epizoda pod obavezno, vidjet ću šta ću snimat. Utorak, znači epizoda će ići svakako, zato što nema škole. Mislim, Cesarićeva škola nema škole, zato što je domaćin na županijskom natjecanju iz matematike, eto koji nisu znali. Znači, srijeda, isto, znači svaki dan bi trebao ići jedan klip. Jedan ili više. Znači, evo danas snimit ću 2 ili 3 klipa, to ću još vidjeti, eto još jedan mali raspored, znači dio rasporeda. I ništa, ljudi, uživajte mi, budite zdravi, veseli i pitanje za vas kako ste, još jedna obavijest, ako ne bude par dana videa, oprostite, znači učenje, škola i sve ostalo, ali bit će najvjerovatnije, zato što idem sam prva smjena, tako da kad dođem kuć mogu snimat. I eto, znači, iza mene su zvjezdice, obavezno glasajte. Šta još vam kažem, uživajte mi, veliki pozdrav za sve i ništa, to je bilo to što se tiče ove epizode na mom kanalu i vidimo se u sljedećem, pozdrav!